Ja sam Rajna Banovac, Dream Builder Success Coach, s fokusom na pomaganje onima koji žele zarađivati preko interneta i podesiti svoj um za uspjeh. Još uže područje jeste Share Marketing. Stoga sam i share marketing trener. Pomažem ljudima da unovće svoj boravak na internetu, dijeleći korisne sadržaje kroz partnerstvo s onima koji već imaju pripremljene proizvode ili usluge koje promoviramo, a za to smo plaćeni. Radim kao share partner za marketing u okviru zajednice Unity, producenta za online tečajeve, za osobni, duhovni i poslovni razvoj i kao partner za marketing kompanije u okviru wellnessa i unapređenja zdravlja prirodnim putem i sama sam autorica knjiga, priručnika i online tečajeva i audio knjiga na temu duhovne ekonomije. Zašto sve ovo? Imam 63 godine. Bavim li se ovim iz dosade jer nemam unuke ili pametnijeg posla ili iz nezdravih ambicija ili da se pokazujem svijetu u ovim godinama glumeći mladost i terorizirajući ljude pretjeranom pozitivom govoreći da je zemlja prekrasno mjesto za život. Jeste, ali ne s nama, čovjekom današnjice koji je još uspavan ili pohlepan. Ne, doista ne želim biti neiskrena. Naprosto želim dati šansu i sebi i moje obitelji ali i drugima i njihovim obiteljima, da žive kvalitetnije zahvaljujući novcu koji svi možemo zaraditi preko interneta ako naučimo kako se to radi. Jer mi živimo u materijalnom svijetu i trenutno stvari tako funkcioniraju. Otišla sam u prijevremenu mirovinu i vrlo brzo produbila i onako već poznati strah od oskudice, od budućnosti, od starenja, od propadanja. Strah je dobar posticaj ako nemamo razvijene druge vrste posticaja. Osjetila sam uskoro grižnju savjesti. Svi moraju raditi, a ja evo lutam proplancima ili se sunčam na plaži. Sve bi to bilo dobro da se ima dovoljno za život, ali nema se. Kao penzionerka ne želim biti djeci na teret, a još imam i dijete koje uzdržavam. Ne želim biti teret mojoj još živućoj majci koja ima bolju mirovinu i stalno mi želi pomoći. Ne želim biti teret društvu. Imam zdravlje, imam mnogo vremena, imam pamet, vještinu pisanja, tipkanja, kreativna sam osoba i cijeli svoj radni staž, a to je blizu 40 godina. Čeznula sam oslobodi ili o nekoj drugoj vrsti rada gdje mogu biti slobodna i, i svoj čovjek da ne radim za drugoga za mizernu plaću nikad nisam imala hrabrost to i učiniti jer sam radila u sigurnoj firmi imala sigurnu plaću <laughs> je li vam to poznato nisam ni slutila da se sloboda može ostvariti sve dok nisam došla pred zid i obratila se googlu zašto se toliko plašim oskudice ili to pravedno za osobu koja je radila bez prekida od svoje 18. godine i punila državni proračun? Još od socijalizma gradila tvornice i radnička odmarališta? Kao što sam rekla, otišla sam u prijevremenu mirovinu svojevoljno uz kaznene poene. Rodila sam četvoro djece i koristila porodiljni dopust pri čemu sam imala smanjena primanja, i koja kao takva također ulaze u obračun za mirovinsku osnovicu. U vrijeme kada se na sva zvona govori da Hrvatska stari i odumire, da nema dovoljno djece, evo, ja sam se potrudila, moj suprug i ja, i pitam se danas kako sam se uopće odvažila na sve to. Nastojala sam što manje ići na bolovanje kako ne bi trpio posao i poslodavac, a djecu su mi čuvale starije osobe. To je bilo jedno od mojih najtežih životnih razdoblja. Dakle, kažnjena sam kao žena, kao majka, kao građanka s penalima. Zakon će se možda promijeniti za majke s više djece da dobiju bodove za mirovinu, ali na mene se to više ne odnosi kao ni na većinu žena slične situacije. Veće dodatke i benefite imaju oni koji nisu radili cijeli svoj radni vijek ili su kao obrtnici ili su njima obrtnici plaćali minimalac. Dakle, išlo je manje poreza u državni proračun. Ja sam plaćala i drugi stup koji kad se potroši u mirovini više neće biti vidljiv u obliku novca koji sada dobivam. Barem sam tako čula da će biti jer kad sam odlazila u mirovinu uopće nisam pojma imala o takvim informacijama. Niti sam se sjetila to pitati a pitanje je da li bi uopće dobila pravilan odgovor. Radeći cijeli dan nisam mogla kvalitetno odgajati i nadzirati svoju djecu i došlo je do destabilizacije moje obitelji, čije posljedice svi osjećamo i danas. Ovo je priča svakodnevne, obične, opterećene i ishabane žene koje nikad nije bilo stalo do ravnopravnosti polova. Naprotiv, Smatram da je muškarac taj koji treba donijeti novac u kuću, a žena odgajati djecu i obrađivati vrt. Pa možda sam tako starinska, ali eto. Novo rođenje doživjela sam 2016. godine kada me suprug nagovorio da iskoristim prve uvjete za mirovinu jer je bilo slučajeva da što duže odgađaš odlazak u mirovinu, mirovina će biti još manja a i htio me poštedjeti stresnog i napornog života koji sam živjela, a on će raditi do pune mirovine, jer kaže njemu nije tako teško. Iza toga osjetila sam beskrajnu sreću, ali i ogromnu odgovornost, ali i zadatak da dalje pametno iskoristim i vrijeme, i iskustva, i dobro zdravlje koje imam. Uz Božji blagoslova to je podrška moga supruga, što mnoge žene nemaju uvidjela sam sljedeće. Da diplome koje sam stekla u prehodnom starom životu više nemaju vrijednosti niti svrhe, da mi više nisu potrebne ni meni ni drugima. Uvidjela sam da kolegice i kolege nisu moji istinski prijatelji osim dva, tri izuzetka. Da po statistici sada pripadam ugroženom, siromašnom sloju stanovništva, bolesnom sloju, suvišnom sloju, penzionerima, koji je nekad svojim radom punio državne blaga i ne gradio tvornice i omogućavao drugima dobre mirovine i zaslužene i nezaslužene. Mnogi je penzioneri, a tako i ja, još uvijek moramo uzdržavati svoju djecu, njihovu djecu ili plaćati alimentaciju ukoliko dijete ne plaća alimentaciju za svoju djecu. Zamislite samo. Uvidjela sam da duhovno i mentalno ne pripadam tom sloju ne želim biti broj u statistici shvatila sam da su mi potrebna nova znanja nove vještine da ne smijem biti više servis drugima i pomagati drugima u njihovom biznisu u ostvarivanju njihovih snova da ne smijem raditi za nadnicu u mirovini shvatila sam da moram promijeniti svoj mindset mindset zaposlenika i servisa. Da ja upravljam svojim vremenom i životom. Da je vrijeme da se prestanem sramiti. Jer što se više imam sramiti sa 60 i više godina? Da je vrijeme da podignem svoje samopouzdanje, svoju glavu, jer dosta je gledanja u pod. Shvatila sam da je krajnje vrijeme da počnem cijeniti sebe i voljeti sebe, paziti na sebe oprostiti sebi i drugima sve ono što smo nedovoljno dobro i zaluđeni, nesvjesni radili u prošlosti jedni drugima. Da se moramo krenuti novim ljudima, novim prijateljstvima i biti boljim prijateljem, ja sama. Pronaći svoj idealan način izražavanja, jer to to moja duša želi privući u svoj život ljude meni slični ili čak bolje, stvarati poslovna partnerstva, nešto novo i da svi budemo zajedno u pobjedničkoj vin win kombinaciji, da svima bude dobro u našoj komunikaciji i zajedničkom radu. Nikad nisam žalila za investiranjem u sebe. U šteđevinu sam unazad pet godina investirala u stjecanje novih znanja, ali i iskušavanje poslovnih prilika i ulaganja od kojih mnoga nisu dala rezultat, ali dala su mi iskustvo Uvijek sam uključena u neke plaćene online tečajeve, programe ili VIP klubove. Završila sam za Dream Builder Success Coacha, znači Coach Akademiju, kod izuzetne poslovne konzultantice Snježane Ristić i dobila još jedan kruh u ruke. Završila sam dvije akademije za share marketinga, u stalnom sam sastavu Level Up Akademije kod Dušana Markovića, Janite Falemić i Unity Zajednice. Mnogo sam naučila od coach trenerice Milke đurić Cvetanović, koju mogu zahvaliti za prva znanja vezano za vještinu prezentiranja i sladavanje raznih strahova. Dragi moji prijatelji, mentori, učitelji, hvala vam od srca. Bila sam u nekoliko kompanija network marketinga s ciljem učenja i istraživanja jer to mi je bilo važnije od zarade doći do pravi znanja koja mi trebaju za daljnji uspjeh, doći do ljudi koji to znaju i koji zarađuju. Sada sam se iskrasila u kompaniji u domeni industrije zdravlja i tu ću ostati sve dok ne izgradim biznis i pomognem barem destro ljudi i njihovim obiteljima, ono stvarno, ono doista, da i oni učeći od mene postignu čak i više od mene. Pa ne samo destro ljudi, nego i ljudima dati neko rješenje vezano za zdrav način života, za duhovno zdravlje, za tjelesno zdravlje, kroz dodatke prehrani i sve ono što je neophodno za jedan kvalitetan zdrav život. Želim vidjeti vašu djecu da ne oskudjevaju kao što su moja oskudjevala. Neka i oni dođu do, dođu do tih informacija. Ne moraju raditi onako kao što smo mi radili. Nije potrebno svima koji žele ući u partnerstvo sa mnom ili barem vidjeti što je to, svima dajem jednaku šansu. Nikoga ne odbacujem jer znam što znači biti odbačenom osobom jer sam to iskusila u privatnom životu. Svi će se kandidati i onako sami selektirati ili diskvalificirati. Osim toga nisu svi ljudi za neke stvari. Su dobri kvalitetni ljudi, vi ste takvi, možda vam to neće odgovarati rješenja koja ću vam ponuditi. Primijetila sam kod sebe dobru promjenu jer sam zahvaljujući mojim mentorima naučila promatrati sebe, svoje misli i postupke. Počela sam suosjećati i razumijevati ljude, prije nisam imala vremena za ljude i bježala sam od njih ili zbog straha da me ne povrijede ili zato što su mi bili nekako neugodni, nismo bili na, onoj ono istoj valnoj dužini. Svatila sam da svako ne svako odbijanje bilo u privatnom ili poslovnom životu nije upućeno meni kao osobi, već je to rezultat što druga strana nije spremna napraviti iskorak ili naprosto traži neko drugo rješenje, neka druga prijateljstva ili lakši put, lakši put kojega zapravo i nema. Ono što od sebe mogu ponuditi svojim kupcima i partnerima jeste sljedeće. Razumijevanje, nježnost, prijateljstvo i etičnost. Podršku kupcima da im bude bolje da za sebe uz moju pomoć nađu najbolje rješenje. Podršku partnerima kroz slobodan pristup moje online školi gdje sam prikupila i oblikovala na svoj način sva znanja do kojih sam mogla doći. To dajem na dar sve ono što sam platila za svoje školovanje, trošeći zadnju ušteđevinu ili zaradu. Moja misija jeste da zajedno sa svima onima koji želi iskoristiti poslovni model Share Affiliate Marketinga i naučiti više o tome ispravno raditi ovu plemenitu profesiju, vrlo praktičnu, zapravo jednostavnu, i sa svim stručnjacima i izuzetnim ljudima u ovoj domeni i uspjeh općenito, gdje mi je čast biti dijelom te zajednice, da pomognemo svi zajedno, vama, svim ljudima oko nas na ovim našim prostorima, a možda i šire. A što to? Pa evo, da nauče kako se radi na internetu, da nauče prepoznati dobru stvar od prijevare, da odaberu share marketing, možemo reći network marketing ili affiliate, jednostavnim jednostavni model marketinga kao jeftin i moćan poslovni model za dostizanje svoje financijske i vremenske slobode, jer ima situacija da ljudi čak i ne trebaju novaca, ali žele slu, vrijeme, vrijeme nemaju, a kroz ovo se to može postići. A ujedno je to da kroz sve to pomognu i drugima, jeli htjeli to ili ne, jer takav je upravo model da na, na pomaže drugima na ovaj način da se razumije suština udruživanja kroz share marketing, da to nije jurenje za suradnicima i dosađivanje, da je to vrsta humane prodaje, promocije, preporuke, prije svega pomaganje i međusobno uvažavanje. Dijelimo dobru informaciju kroz mnoštvo već pripremljenih materijala koje je napravio netko drugi stručnjak, iskusnija osoba, a mi obogačujemo svojim stilom, svojom pričom i svojim iskustvom. Raduje me što će do vas doći ova priča. Znam da je netko neće imati srpljenja do kraja poslušati. Netko neće ovo vidjeti jer Facebook algoritam ili bilo koji algoritam na nekoj društvenoj mreži određuje tko što vidi, ovisno o našim međusobnim aktivnostima. Raduje me ako sam vam ovim pomogla da se i vi ohrabrite, da na vrijeme nešto poduzmete, ne čekajući mirovinu ili bolja vremena kojih neće biti. Uvijek su neka vremena, bilo općenito ili u vašem životu, bolje vrijeme nalazi se samo unutar vas, unutar vašeg života i treba ga iznjegovati i potaknuti da se ostvari. Podijelite ovo ako mislite da nekome može pomoći, ostavite komentar, naučit ću vas zašto je to važno. Ovaj video, ili možemo reći audio, je za one koji su nezadovoljni sadašnjim stanjem kojima prijeti otkaz, koji se traže, koji su spremni na iskorak bez obzira na okolnosti koje nas guše. Nudim vam vrstu samozapošljavanja, ali i podrške u vašem osobnom rastu i razvoju. Da vas naučim kako da mislite za sebe, kako da radite za sebe, a ne za druga i ne da mislite za druga, nego za sebe. I za kraj, bitno je reći, potrebno je biti aktivan i sagledavati stvari sa više gledišta, ne odbacivati ponude odmah i uvijek preispitujte ono što vam drugi govore, potražite malo i druga, druga rješenja, druge ljude koji govore možda o istim temama, ali na drugačiji način. Svaki dan učinite nešto dobro za sebe, a posljedično tome bit će dobro i za druge jer ako je vama bolje, to će osjetiti vaša okolina. Posjetite moj blog rajnabanovac.com, bez usručavanja pišite, pitajte, a ja ću nastojati u što kraćem roku da vam odgovorim. Srdačno vas pozdravljam i želim i zdravlje i dobro i otvorite se životu jer to život očekuje od vas.